Poštovani slušatelju, obično kad čujemo riječ poniznost, krivo i shvatimo i nitko ne poželi biti ponizan. Jer između poniženja i poniznosti mislimo da nema razlike, a međutim između ta dva pojma je provalija, tolika je razlika. Biti ponižen znači da je netko ohol i da je protiv mene, da mi se izruguje, da me obespravljuje. Znači da me gazi i da moje dostojanstvo uništava. Ponižavanje je dakle kad me netko baca sa moga pjedestala, tako reći sa moga prijestolja, sa dostojanstva u kojem sam ja čovjek, kad me baca na razinu životinje. Kad me zloupotrebljava, kad laže, ogovara i kleveće me. Međutim, biti ponizan, to znači zapravo biti potpuno realan. Ponizan znači zapravo biti upravo na razini onoga što je normalno. Jer ohol čovjek nije normalan čovjek. On od svoga malog dobra pravi neko veliko i umišlja se da je on netko i nešto. On je dakle napuhan i on je jadan, on živi u laži, on ne stoji na zemlji. Ponižen pak čovjek, on je ispod razine zemlje. On je neko ko je bačen u ništa i opet je dakle ispao iz dostojanstva čovjeka. Međutim, ponizan čovjek, to je upravo čovjek koji je u svom dostojanstvu. To je čovjek koji zna što hoće. To je čovjek koji je sposoban, koji je realan. To je čovjek koji će primiti to da ga netko hvali, ali koji će prihvatiti da ga netko kritizira. To je čovjek koji zna da ga zlo ne može do kraja uništiti i da je dovoljno samo da se okrene dobru i već je spašen i već je vječan. I zna da će biti dobro. Ponizan čovjek je sposoban čovjek, kreativan čovjek. To je hrabar i odvažan čovjek. Ponizan čovjek zapravo vidi realno svoje sposobnosti i ponizan čovjek je zapravo čovjek koji stvarno vidi, objektivno vidi ono što je oko njega. Koji ne izobličuje dakle stvarnost oko sebe. Koji ne kaže da je crno ono što je bijelo. I koji ne pravi od crnoga bijelo. Koji kaže da je crno, crno, bijelo, bijelo. Ponizan, dakle, to je mudar čovjek, inteligentan čovjek, sposoban čovjek. To je čovjek koji s obim nogama stoji na zemlji. I zato poniznost nema ništa sa ponižavanjem. Poniznost ima još manje sa onim nekim religioznim, lažnim ponižavanjem, gdje jednostavno neki ljudi ne žele da iko pohvali, pa se pravi važno, nisam ja to. Pa sebe ne priznaju da su nešto dobro napravili, a nisam to ja, to je Bog u meni. Oni su, dakle, biti lažno ponizan, to je zapravo zlo i grih. To je ponižavanje i Boga i ljudi. Ali to većinom se usrećemo kod pobožnih ljudi. Da oni misle da oni moraju biti za sve nesposobni, da onda će tek biti normalni ljudi. To je sasvim krivo. Bog nas je stvorio da činimo dobro i svaki od nas može činiti dobro. I Bog je svakom od nas dao sposobnost da učini nešto izvanredno, da ima neki svoj genij u sebi, da ima neku svoju specijalnu sposobnost, specijalni talent. I pre tome može učiniti. Ići govoriti nisam to ja, ne mogu to ja i tako dalje, to zapravo znači lagati. Zato je najgora lažna poniznost. I zato nitko ne voli pobožne ljude, jer oni zna biti tako lažni, tako nevaljali. Jer normalan pobožan čovjek je ponizan. Normalan čovjek, dakle, pobožan je onaj koji zna Bog je Bog, čovjek je čovjek, koji zna zlo je zlo, ali ja znam da me Krist oslobađa od zla. I koji se raduje da napravi neko dobro. I koji uživa kad ga netko pohvali. Koji se raduje tome.
koji uživa kad nešto ima, ali uživa i kad može od toga davati drugima, da i druge razvesele, da i drugi budu tako radosni što imaju. Najljepše u životu je ako sretneš poniznog čovjeka. Ali poštovani slušatelju, jedva ćeš ga sresti. Ili je ohol, ili je lažno ponizan, ili je ranjen ponižavanjem. A poniznost je zapravo veličanstvena stvar. Jer se kaže, tko se ponizuje, uzvisit će se. A ponizuje se onaj čovjek, ne ponižava, nego ponizuje. Ponizuje se onaj čovjek koji realno sjeda tamo gdje treba za stolom. Oholica onaj koji sjeda na prvo mjesto. Lažno ponizan onaj koji uvijek sjeda na zadnje mjesto. A ponizan čovjek, to onaj koji sjede tamo gdje misli, to otprilike njegovo mjesto, i koji je realan i koji ne traži lažnu oholost ni lažnu poniznost. A onda će mu doći gospodar i reći, sjedni više, jer si toga dostaja. Evo, sad imamo mogućnosti, a i potrebe, da treniramo poniznost. Kako bismo iz sebe istirali oholost, ponižavanje i lažnu pobožnost. Zavist i ljubomora su česti grijesi čovjeka. Zavidan čovjek nam je osjeća da ga dobro koje neko napravio ili da ga ono što netko ima ugrožava. Drugim riječima, zavidan čovjek misli da bi on trebao biti isto tako dobar kao onaj njegov kolega, susjed ili netko drugi. I čim vidi da je netko prvi u nogometu, on je zavidan jer on misli da bi on trebao takav biti. I ako je netko sjeo na prijestolje i postao možda, dobio vlast u zemlji, odmah smo ljubomorni i zavidni, jer mislim da bi smo mi trebali isto takvi biti. I ako neko odlično svira, da mu svi plješu na koncertu, mi mislimo da bi smo mi to trebali biti. Dakle, drugim riječima, zavidan čovjek ne vidi svoje sposobnosti i zato luta. Što god vidi kod drugih, on misli da bi to on trebao biti. Onda mu se čini kao da su to drugi od njega ukrali. Jedno kad drugi hvale njega, onog drugog čovjeka, onda on zavidan što njega ne hvale. On misli da bi on to trebao činiti pa da i njega hvale. Zavist je dakle zapravo bježanje od samoga sebe. To je zaboravljanje i zakapanje svoga talenta. To je čovjek koji ništa ne radi. I to je čovjek koji samo želi rušiti tuđe dobro. Pravi čovjek, dakle, koji nije zavidan, koji nije ljubomoran, to je čovjek koji je otkrio svoj talenat i onda ga strpljivo svaki dan razvija. I onda vidi kako druge hvale radi raznih drugih njihovih talenata i sposobnosti. Ali da ne puta vidi i čuje kako njega hvale radi njegove sposobnosti. Sva tvoja veličina je u tome da ti budeš ono što jesi. Da ti budeš, ako si ozbiljna, budi ozbiljna, ako si pun humora, govori viceve. Ako dobro sviraš, vježbaj. Ako dobro igraš, tu igru uvježbaj temeljito. Ako dobro govoriš, vježbaj da budeš govornik vrhunski. Ako dobro pišeš, izvježbaj to dobro. Ako čini se da bi mogao dobro slikati, slikaj. Dakle, zavist i ljubomora su zapravo zlo koje čovjeka tjera od sebe samoga, koje ga čine poniženim, tako se on bar osjeća, i gdje onda želi druge ponižavati, gdje onda ne može drugima priznati njihovo pravo, onda ne vidi realno ono što je u drugima, i onda počne zavidjeti i činiti zlo drugima, osvećivati se drugima, činiti da uništi ono što su oni napravili. Tako da je zavidan čovjek zapravo razbojnik, on je rušitelj svega. On razara međuljudske odnose i sve što je dobro. On ne može trpiti da je netko drugi napravio, a ne on. To je čovjek, dakle, koji nema sebe, koji nije nikakav, koji ništa u životu nije napravio i koji nije ni otkrio što može napraviti i koji ne zna kamo bi i ne zna odakle. Ljubomoran i zavidan čovjek je bijednik. U svakom ćemo od nas naći toga bijednika. Svaki od nas tako brzo postane ljubomoran i zavidan na nekoga.
I to zato što nisi otkrio sebe i svoj talenat. Jer kad otkriješ svoj talenat, tada uživaš u tome da ga razvijaš, razvijaš. I tada ne misliš na druge. Sve jedno ti što drugi radi. Tebe važno što ti radiš. I samo znaš da će jednog dana i tebe hvaliti i možda još više. Zato su ljudi koji su oslobođeni od zavisti i ljubomore najsretniji ljudi. Oni su kreativni ljudi. Oni su sposobni ljudi. Oni uživaju i kraj njih je najljepše živjeti. Poštovani slušatelju, kad bi ti bio među njima.